Poštovani gledatelji, prije 110 godina nastala je pjesma Rajska djevo kraljice Hrvata. Ovo je priča o jednom čovjeku, o jednom vremenu i jednoj pjesmi. Zdravo djevo, svih milosti puna, vječno sunca obrnute sja. Oko čela zvijezda na ti kruna, ispod nam gustenje pakla zvan. Rajska djevo, kraljice Hrvata, naša Poštovani gledatelji Dubrovačke televizije, danas govorim s autorom knjige o ocu Petri Pelici, ocem Rokom Prkačinom. Dobar dan. Dobar dan. Hvala vam što ste se odazvali pozivu da nam malo približite život i djelo oca Petra Pelice. Recite mi, koji je bio povod da ste napisali ovu knjigu? Povod je bio život oca Petra Perice, koji je bio neobično plodan kao svećenika Isusovca i konačno mučenika, koji je evo u Dubrovniku završio svoj mučenički život. A knjiga je, o njemu je pisano više članaka, knjiga je nekako zamišljena kao skup svega onoga što je napisano o njemu, i nove podatke koji su nekako o njemu pokazali se zadnjim dokumentima koji su pronađeni u tome razdoblju Drugoga svjetskog rata. Tako je knjiga nekako zaokružena cjelina da pokaže u čemu se evo pokazuje taj Petar Perica, pjesnik tih pjesama koje su tako poznate u našem narodu, Do nebesa i Zdravo djevo. On je rođen u Kotišini, kraj Makarske, 1881. U jednoj obitelji sa četvero djece, on je bio četvrto dijete, Stipana i Antice Perica. A obitelj je ima nekako porodičnu vezu sa glasovitom hrvatskom obitelji Kačić, iz koje je ponikao pjesnik Kačić Miočić sa svojim razgovorom naroda slovinskoga. Tako je i Perica nekako naslijedio taj dar pjesnički i počeo ga od početka razvijati. A inače je završio školu u Makarskoj, osnovnu i građansku. I otate ga je tadašnji biskup, Nakić, splitski biskup, poslao u, Split, u Travničko sjemenište, gdje je završio gimnaziju i kasnije je pošao u Isovce. Dok je bio u Travničkom sjemeništu, evo, ispjevao je tu pjesmu kao petoškolac, Do nebesa nek se ori, a pjesma je bila namijenjena kao himna katoličke mladeži za posvetu katoličke mladeži u jubilarnoj godini 1900. Tako je i on kao sjemeništarac uz jednog drugog gimnazijalca bio upravo u ime mladeži katoličke kod pape sa poslanstvom biskupa i mladeži Hrvatske prilikom toga jubileja gdje su predali taj glasoviti album sa potpisom Hrvatske mladeži, 160.000 Hrvatske mladeži posvete srcu Isusovu. A Perica je evo, kad je stupio u Družbu Isusovu, završio formaciju koja se završava u tome u Isusovačkom redu, a bio je, školovao se
u Bratislavi, u Austriji, u Innsbrucku, gdje je bio i zaređen za svećenika 1914. Vratio se je u Zagreb i vršio je odmah od početka značajne službe. Bio je urednik glasnika Srca Isusova i kasnije u Travniku bio je profesor i odvojitelj. A dok je bio još u Travniku prije nego je, kad je kao mlad Isusovac bio u Travniku kao odgojitelj, pjevao je pjesmu Zdravo djevo kraljice Hrvata, koja je bila neobično popularna i značajna, a spjevao je prigodom 50. godišnjice proglašenja dogme bežešnom začeću Blažene Device Marije. Evo te njegove dvije pjesme, njega na jedan način ostale su kao jedan veliki spomen ne samo vjerskog, nego i narodnog duha u našem narodu, te se i danas pjevaju kao poznate i veoma uspjele u svome radu, u svoje poruci. Jedan živopisni detalj iz njegovog života spominjete u knjizi, a vezan je za njegov izgled. Naime, spominjete povijest jedne brade. Da, on je kao mlad Isusovac bio u Travniku kao odgojitelj i tu je imao poteškoće sa brijanjem. Uh-huh. Neki ekcem se pojavio na licu i stvarale mu je veoma velike teškoće taj brijanje. Zato je to uz takvu dozvolu svojih poglavara, jer nije inače običaj da Isusovci nose bradu. Uh-huh. To je nešto što pripada, više smo rekli, kapucinima. Uh-huh. A on je evo taj postao, pustao bradu i to je izmijenilo njegov izgled. Uh-huh. Tako da i vlastiti đaci koji su se vratali sa praznika, kad su ga ugledali s bradom, mislili su da je neko drugi. Međutim, eto, privikli su se i na Pericu, Petra Pericu s bradom. I tako je Perica kao odgojitelj i profesor u Travniku premješten u Split. Uh-huh. A nakana je bila da bude, da radi sa mladeži. Uh-huh. Mladež mu je bila nekako opredjeljenje od početka njegovog svećeničkog života, pa to je evo bio i motiv zašto je u Splitu odmah postao na neki način duhovnik organizacija katolički, a i sam je neke pokrenuo kao apostolat muževa i jedan uistinu duh katolički među osobito orlovima, križarima, marinim kongregacijama. I na taj način je on u Splitu ostavio jedan veoma značajan obol za apostolat, za rad među mladeži i sa inteligencijom. I na taj način je bio i starješina ove zajednice koja je radila apostolski osobito za dobro ondašnjih vjernika i katoličke mladeži.
I zatim je dobio na neki način jedan jednu molbu da bude duhovnik u Šibeniku. Uh-huh. I zato su ga eto poglavari premjestili i poslali u Šibenik da bude voditelj onih koji će biti budući svećenici u Šibenskom sjemeništu. No, nije dugo ostao, nekako mu je zdravlje bilo također nekako narušeno, tako da je morao prekinuti tu službu i liječio se i ponovo je došao za duhovnika u Šibeniku. I nakon toga, evo, dobio je jedan poziv, odnosno premješten je u Dubrovnik. Spominjali ste križare. Naše generacije, moje generacije, na primjer, o tome ne znaju puno. Što su bili križari? Križari su bili katolička organizacija koju je crkva pokrenula 1930. godine i oni su bili posve instituirani kao u duhu katoličke vjere, uh-huh, za odgoj mladeži, također u sportu, a onda i u vjeri i u apostolatu. Uh-huh. I to su bile pojedine grane, znači bili su mladi križari, uh-huh, studenti, uh-huh, i također i starija gospoda koji su bili u pojedinim tim organizacijama križarskim, a on je evo upravo bio od Splita stalno jedan duhovni, bih rekao, inspirator križarskih organizacija. To je bio u Splitu, pa onda u Šibeniku, to je također onda nastavio i u Dubrovniku. Spomenuli ste, dakle, došao je 37. godine u Dubrovnik. To je bio u stvari jedno početak i ne znajući jednog vrlo turbulentnog razdoblja za povijest svih ovih naših prostora. Nema sumnje da je već bio na vratima, na pragu, jeli, drugi svjetski rat sa svojim tim porednim situacijama. Njemačka je već organizirala i prijetila ovome miru u Europi. A evo on je došao ne zbog toga, nego je bila potreba ovdje u sjemeništu koje je bilo ustanovljeno, odnosno premješteno u kolegij Dubrovački. Uh-huh. A Dubrovački kolegij je kao otprije bio kolegije družbe Isusove, a kad je družba Isusova bila ukinuta, kolegij je postao Dubrovački kolegij, gdje su bile škole, najprije su vodili piaristi, a kasnije je postala evo, bolnica sve do Jugoslavije 1939. On je došao dakle u tome vremenu kada su evo kažem i u našim prostorima nastajali te razne, bih rekao, revolucije na neki način, uh-huh, i partizanski pokret i onda nastao je ovdje NDH i ovdje su se u Dubrovniku izmjenjivale pojedine evo, komande, da tako kažem, najprije italijanska, a evo Petar je baš došao nešto prije ovdje u Dubrovnik. Bio je on u Dubrovniku u prvom redu ovdje upravitelj ove crkve iz Sovačke Svetog Ignacija, uh-huh, gdje je veoma razvijao taj apostolat. Jedno, kao što smo rekli prije, bio je i duhovni vođa, uh-huh, upravo katoličke organizacije, koje su u Dubrovniku bile neobično bogate. Bili su ti križari, baš i mali križari, studenti, uh-huh, i također i bile su organizacije, Marijine kongregacije. On je također pokrenuo i socijalno djelo, uh-huh, u vrijeme rata kada je bila kriza, kada su djeca Dubrovnika bila jako ugrožena, tako da je i na tom području djelovao. Prije nego što krenemo na rat i to razdoblje koje sada slijedi, koje je sigurno ostavilo duboki pečat ovim prostorima, zanimalo bi me, on je obilježio i 150. obljetnicu Ruđera Boškovića. Da, to je bio Ruđer Bošković kao dubrovački sin, bio je u kolegiju dubrovačkom i odatle je otišao u Rim i postao Isusovac, glasoviti učenjak i najveći naš učenjak.
On je također ispjevao i pjesmu o Ruđeru Boškoviću, koja je eto, i uglazbenja i veoma je vrijedna i cijenjena. Ali on je prilikom toga jubileja priredio ovdje jednu proslavu, jednu akademiju, koja je bila u prvom redu crkvena, duhovna, i koja je na jedan način odala počast evo, našem najvećem učenjaku. On je usto još bio zainteresiran, ne samo da se njegovo ime proslavi, bio je zainteresiran da se i bista Ruđera Boškovića postavi na poljanu ispred crkve. I to je bilo već u nekome planu također, ali evo taj se plan Ni do danas nije ostvario, nastale su teškoće i tako rat je sve to skupa izbrisao. Međutim, kažem, on je bio također i zainteresiran za grob upravo našega velikana. On je umro je u Milanu, u crkvi Maria di Padone. Međutim, iskopine koje su se tamo provodile upravo po njegovoj želji nekako uz pomoć talijanskih isusovaca nisu, nažalost, našli ništa, nikakve posmrtne ostatke Ruđera Boškovića. To je bilo 1939. godine. I tako do dana današnjega ne znamo pravo mjesto gdje je ispod crkve, gdje su eto, ostaci Ruđera Boškovića. Vidim da je u vašoj knjizi da se pokojni otac Perica borio i protiv psovke. Da, to je nešto njega neobično intrigiralo i to je nekako smatrao kao naš narodni, nacionalni loš običaj. Neku jednu naviku, loš običaj, porok. Porok. I to je on nekako jako to uključio u svoj apostolat, da je često puta propovjedao o tome, čak je i pisao neke članke o toj psovci. I uz njegovu preporuku u blagoslovu koji se čini u crkvi kao liturgijski obred, u onu molitvu blagosloven budi Bog, i još prije da se zapravo onaj zaziv koji se u Dubrovniku pjeva nakon onog blagoslova, da se uključi od svetogrdne psovke oslobodi nas gospodine. Bila je to nekako njegova evo, zamisao da je na taj način, duhovnim načinom, potiče ljude i da im se pomogne kako bi se odvratili ili kako bi se smanjio taj porok u našem narodu. Idol, jedan od idola bio mu je i danas blaženi Ivan Merz. Da, on je kao mladi svećenik već, ili zapravo već prije kao student, imao neku namjeru, treba neobično organizirati laike. I što je bila novost, to je 1914. godina, i kad je on imao neki plan da bi se trebalo nekako organizirati laike u jednu laičku organizaciju, koja bi imala za cilj propagandu, širenje katoličke vjere i obranu katoličke vjere, jer se i tada veoma napadala vjera, osobito ti liberalni razni struje razne i pokreti su bili protiv nekako crkve i vjere. I on je to nosio sa sobom i u Splitu, pa onda pa i već u Dubrovniku, ali u Splitu prije, on je bio u kontaktu sa Mercom, koji je bio apostol laika i mlad laik. Sanjao je o organizaciji jedne laičke organizacije koja bi bila za obranu vjere u onome nekako društvu koje nije baš bilo u skladu sa katoličkim načelima. I Perica evo, s njime stupio u kontakt, oni su bili u stalnom dopisivanju, čak ga naziva Merz u tim pismima duhovnim ocem. Eto, nažalost, smrt Merčeva prekinula je tu njihovu suradnju i planove, a tako, to je Merz je umro 1928.
a tako također onda i Perica kasnije nije ostvario taj nekako svoj san da bi laike organizirao u jednom crkveno društvo koje bi radilo na dobro crkve i vjere. Vratimo se sada ovom razdoblju koje smo najavili kao turbulentno, koje je tako i bilo. Došla je Italija. Koliko sam shvatio, Padre Perica nije baš bio oduševljen dolaskom Italije, dapače, suprotstavio se. I te kako se suprotstavio, naime iz početka, jeli ono je bilo, on se zapravo bio kao i drugi što su se očekivali da su Hrvati eto dobili svoju državu, no čim se objasnilo da su Talijani okupirali Dubrovnik i uspostavili svoju vlast, iako je bila tu ta hrvatska vojska, Talijani su zapravo bili gospodari i uvijek ga je eto na neki način smetalo da su na Orlandovu stupu visjele zapravo pokraj dvije zastave, talijanska i hrvatska, i mladež i baš i njegovi križari koji su bili nekako eto upućeni da se mnogo ne upliču u politiku, ipak su se odvažili na mnoge te reko manifestacije protiv okupacije Talijana. A Perica je inače imao u svome programu, to je crkveni jedna direktiva, ne baviti se politikom, ali njegovo je načelo bilo ljubiti svoj narod, ali poštivati i ljubiti druge narode, ne upličući se u neke stranačke političke ciljeve. I tako su ga evo zapravo kod te jedne manifestacije križara, odnosno ne samo križara, nego mladeži u Dubrovniku, i njega koji se zadesio na Stradunu, zatvorili. Ali evo, kratko je bio, par dana je bio u zatvoru na jedan zagovor ovog talijanskog istovca Valentinija, koji je slučajno bio u Dubrovniku, pustili su ga na slobodu time da se nije smio micati iz kuće dok ne budu svi oni koji su zatvoreni pušteni. Domoljublje njegovo, dakle, bilo duhovne naravi, dominantno. U prvom redu duhovno, kao što su njegove pjesme u prvom redu duhovne, ali nose na jedan akcenat također i narodni, na neki način nacionalni, ponos nacionalni, ne u smislu nekako stranačkome, nego narodnome, svojemu. I to ga je nekako vodilo i također i u tome odnosu i u tome apostolatu sa mladeži, a evo tim susretima sa Talijanima. 43. kapitulira Italija i dolaze Nijemci. Kakav je sad odnos Padre Perice prema toj novoj vlasti, koja opet nije Hrvatska, jer je tada bila i vlast NDH i Njemačke? Nema sumnje da je i Perica, kada je bio sada bio duhovnik u sjemeništu i sa tim sjemeništarcima, bilo je oko 30 sjemeništaraca i 16 bogoslova koji su ovdje studirali, išli su u gimnaziju kod male braće. Klasična gimnazija bila kod male braće, a ovi bogoslovi su bili kod Dominikanaca koji su imali također svoje teološku višu školu. Dakle, to vrijeme i promjene tih vlasti, onda je prvo po Talijanima, on je imao te kontakte i onda sa Njemcima. Ukoliko je samo išao zagovarati i moliti da se puste one koji su zatvorili, a bilo je dosta tih mladi koji su bili zatvoreni zbog to raznih sumnja koje su imali već prije Talijani, a onda i Nijemci također. No sa Nijemcima je imao manje kontakta i to je bilo već ono nekako vrijeme gdje ratna situacija se mijenjala, osobito front, istočni front, gdje su već i partizani se pokazivali u blizini i gdje je dolazilo do raznih
prekida osobito veza sa Dubrovnikom, gdje je Dubrovnik bio nekako osječen. I na taj način je zapravo i bilo je bombardiran, je bio više puta u to vrijeme sam Dubrovnik. Dubrovnik, tako je. I to je evo bilo jedno vrijeme teško, a njegov odnos je evo bio, rekao, u prvom redu da je išao do tih raznih, bilo prije talijanski, onda njemački, da bi zagovarao ove dubrovačke zatvorenike. Kažu da je jedna od njegovih kasnije otežavajućih okolnosti i za vrijeme komunističke vlasti, koja je tako presudila kako je presudila, bila ta što je on intervenirao čak kod Ustaša za zatvorene obitelji, pokušavajući ih spasiti. Da, i čak su ga zbog toga njegovog odilaženja često na komandu, a u prvom redu kad su bili još Talijani, bio je više puta kod te komande, tako da su ga ovi razni simpatizeri, pa uglavnom partizana, proglasili padre Ustaša. Uh-huh. A njegovo je bilo, evo, baš po tome što je baš i to išao radi toga da bi zagovarao te zatvorenike, da ih puste, jer su neki bili odvedeni čak i u Albaniju. Uh-huh. No, eto, kažem, on se zaista u tome baš pokazao, nikakva djela ne pokazuju da je on imao išta sa ustaškom organizacijom. Jedino je to što su kasnije također, da su dolazili i neki ustaše ili neki oficiri u crkvu. Ispovijedati se. I zato su ga kasnije tobože i optuživali. Jeli. Kasnije smo imali i izjavu gospodina, mnogo, mnogo kasnije, gospodina Ante Jurjevića Baje, koji je rekao da je neprijateljska obavještajna služba djelovala u Isusovaca i na taj način pokušavao objasniti to što se kasnije dogodilo. E da, e sad, Ante Jurjević Baja je imao najznačajniju ulogu u Dubrovniku 1944. I on je došao 20. listopada ili u Dubrovnik da bi svim ravnao tim aktivnostima gradskim vlasti, da bi na neki način, što je njima bilo najznačajnije, bili se pohvatani svi narodni neprijatelji. A to je bila ta metoda, na neki način bolševička, koja je naslijedili su je partizani, da su prije zauzimanja nekoga mjesta imali preko svojih doušnika ili možda već službenika OZNE, imali popis ljudi koji su im nepoćudni, koji nisu i koji bi mogli biti opasnost u slučaju kad oni dođu na vlast. Glavni razlog toga je bilo što su drugačije mislili? Ili... Je, na neki način je bio taj razlog, taj, ali i strah da će ti ljudi koji su utjecajni u gradu, na primjer, u Dubrovniku, biti smetnja provedbi njihovog programa. Jer ono što je bitno i jako važno za ovaj komunistički pokret je, nisu se oni samo borili protiv neprijatelja, nego i protiv oni, i koji je njihov program i cilj bio, koji bi mogli smetati režimu njihovome. A to je bitna stvar zauzimanja i njihove borbe, uspostaviti komunistički režim, vlast, ideologiju na neki način. A u prvom su redu imali na toj listi ti neprijatelja, narodni neprijatelja, bili su svećenici. Oni su bili, dakle, od početka označeni da kao neprijatelji komunizma. Ali sad ovo, obzirom na Baju, on je, dakle, bio taj koji je pokretao sve to. On je onaj koji je dao izvjestiti taj plakat nakon strijeljanja Dubrovčana, 35 Dubrovčana. Međutim, kaže da je razlog
to on u intervju 1991. govori novinaru, da je bio razlog jer je kod Isovaca bila središte jedne špijunaže. Tako je, tako piše. Tako kažu ti, njegov odgovor je bio zašto su oni svećenike poubijali. A tu je bila najobičnija floskula, znači jedna patka, da bi imali razlog uapsiti ljude i pohvatati narodne neprijatelje. Padre Perica je znao da će biti uhićen. Da, sigurno, ali međutim, kad su oni došli, nije se niko interesirao za to središte špijunaže. Aha. Ništa Perica nije ispitivan o tome. Nitko nije od toga od Isovaca ispitivan, pretraživan. To je bila najobičnija vijest da bi mogli kao opravdanje uhvatiti i hvatati narodne neprijatelje. I sad ovo baš što sam mislio vas pitati, padre Perica je znao da je na listi. Tu je bio baš on obaviješten na neki način od svojih križara. Evo u susjedstvu tu u Strku stoji obitelj Brešković. Od našega Marka, pokojnoga otac. Pokojnoga Marka, otac Ante. Uh-huh. On je također bio križar. Uh-huh. I on je 1944. ili govorio o Perici. Vi ste Perica na listi. I to među prvima na listi. Znači, morate očekivati da ćete biti zatvoren. On je upitao ovoga Antu, a hoćeš li ti, Ante, otići iz Dubrovnika? Pa ja ne mogu, ja sam obitelj, odgovorio je Ante. E pa ne idem ni ja. I tako je Perica ostao tjestan da nema neke krivnje koja, radi čega bi ga bili partizani, bio bi ja rekao, naivan je bio u tom smislu, kad je mislio da će se nekako pravda obistiniti u tim nastupima i u tim posljedicama osvajanja Dubrovnika. Kako su izgledali ti zadnji dani, to uhićenje i potom stradanje? Kako uzmemo da su partizani ušli 18. listopada 1944. Već znači 19., 18., 20. počeli su biti uhapšeni pojedini ljudi, među njima osobito fra Marijan Blažić, pa Tomašić, pa onda Krečko, Đuro Krečko, don Đuro Krečko, župnik Salapada i tako i Stjepan Šmit, duhovni, odnosno odgojitelj u Sjemeništu gdje je bio Perica. To je bilo sve 20., 21., 22. i 22. listopada u 10 sati u noći, na večer, tu na Sjemenište. Došla su dva vojnika, među njima jedan bio je oficir Rozne, to je tako obično bilo kod njih, jedan vojnik, i tražili su Pericu. On je već bio gore oko 10 sati, spremao se. Taj rektor ondašnjega, Vučetić, bio je don Frane Vučetić, rektor Sjemeništa, pozvao ga je gore i rekao mu je to, došli su po vas. Dakle, na neki način se očekivalo da će doći i on na red, kao što su već prije tolike zatvorili. I on je to, kao što piše kroničar, dosta mirno primio. Tak se išao, potreb je išao van i spremio se i onda je uzeo stvari. A to je interesantno, uzeo je svoj križ, svoju borsu, savio ga i nekako klekao tamo i rekao, evo, ako je srce Isusovo, ako je ovo žrtva za tebe, ja sam spreman. Digao se i došao je dolje, gdje su ga onda odveli ti vojnici u zatvor,
to je bio taj policijski zatvor kod Dominikanaca najprije, a kasnije je premješten u zatvor Carmen, gdje su se eto skupili ta jedna, bi rekao, posebna grupa, ipak je tu bilo oko 50 Dubrovčana i to izraziti Dubrovčana, svi ti osam svećenika, eto, bili su u toj grupi, pa onda i ostali Dubrovčani, njegovi prijatelji i znanci. On je u Carmenu, taj jedan je, jedna noticija koja je to navedena tamo, da je on čak ispovijedao tamo u zatvoru, taj svjedok koji je ostao živ, jeli, on je rekao da oni svi na neki način primili sakramenat ispovijedi od njega, a da je njega ispovedio taj Don Đuro Krečak. I evo, takav način su oni u tih, znači, 22. do 24. Skupljeni i u grupama preveženi, jeli, na Daksu. I na Daksu se je dogodilo, evo, to je taj stravični događaj, da su po noći, znači između 24. početo, 25. na 26. Poubijali, znači, evo, sigurno je 35, kako je na onome oglasu jasno rečeno, to je bajin dokumenat, jeli, Dubrovčana. Oni su tamo, kasnije se vidjelo kod ekshumacije da je zapravo pronađeno 53 lubanje pojedinih Dubrovčana, i evo, i njegova je onda kasnije, njegove su posmrtni ostaci identificirani 1910. i sahranjeni su u Isovačkoj grobnici na groblju Boninovo. Sve žrtve Dakse bile su kršćani, nekoliko njih pravoslavni, među njima jedan svećenik, a većina katolici. Među njima najmanje 7 svećenika. Prvu javnu komemoraciju 25. listopada 1990. godine i sprovod 19. lipnja 2010. vodili su katolički i pravoslavni svećenici. S katoličke strane monsignor Mirko Maslač, a s pravoslavne dubrovački paroh protojerej Goran Spajić. Dubrovčanin Milan Milišić, sjajan pisac, ubijen je u srpskom bombardiranju grada 1991. godine. Godinu dana ranije napisao je: sve što je čudovišno, bogato je značenjima. Od davnog trenutka, kad mi je ćaća objasnio zašto se nikad nitko ne kupa na Daksi, vrtjela se u mojoj svijesti prizma u kojoj bi nesigurne plohe da sklope značenja oko noćnih rafala što ih sablasno svjetljava otočki svjetionik. Jedna iskra ove čizmama zapretane vatre oprlila me 1982. godine, kad je kroz tekst koji sam pisao probila istina da na otočiću Daksi ima mrtvih ljudi, pobijenih ljudi. I da je način na koji je tim ljudima presuđeno onespokojavajuće problematičan, barem onoliko koliko je njihova krivica. U to su vrijeme, piše Milišić, Dubrovnikom gospodarile ekspoziture poznatih korporacija Subnora, Soc Saveza, Komiteta. Njihovi su bili sud i tužilaštvo, pravda, istina, mediji i medijatori. A njihova cinička poruka nama je bila: samo slobodom se mjeri sloboda. Nekoliko godina kasnije, piše Milišić, kad se činilo da je njihova vlast svemoćna i zauvijek, vraćao sam se avionom u Dubrovnik. Bio je dan, bilo je more i bili su otoci. Od ozgor sve onako čisto i svečano kao onoga dana kad je završen taj posao. I onda odjedanput u prosvjetljenju shvatio sam oblik tog otoka kao izravnu poruku. Vidio sam da je Daksa iz nebeske perspektive precizno iscrtan bumerang. Fijuk tog bumeranga kroz vrijeme miješao se s bukom avionskih motora. Vratio se bumerang. Neka Bog da da za svu našu djecu, za mile fačice što sjede s nama za trpezom, otklanjaju zbunjeno oči i s nejasnom tjeskobom slušaju razgovore što ih mi vodimo. Neka Bog da da zadnjih jednom završi ovaj rat i čudovišno postane znak svetoga. Milan Milišić, 10. kolovoza 1990. godine.
Sada nakon svega, je li crkva pokrenula, odnosno vi, neki postupak da ta žrtva oca Petra Perice se stvarno na neki način potvrdi kroz neku beatifikaciju ili svetost u tom smislu? Zapravo još nije konkretno pokrenuto, nego je to na neki način je informativno. Dubrovački biskup pokrenuo taj jedan, imao jedan sastanak već 2012. Sa pojedinim ovim poglavarima ovih ubijenih svećenika. Tako su u ime Franjevaca, Dominikanaca, onda Isovaca i vanjskih svećenika. Taj sastanak je na neki način, evo, informativno se bio je jedno traženje da li je shodno, da li bi bilo vrijedno da se pokrene pokret, jedan proces crkveni za beatifikaciju tih Dubrovčana, tih svećenika. I tamo se je to na neki način dogovorilo i nekako želja je bila da se zajednički pokrene za jedan proces za beatifikaciju dubrovačkih žrtava u koje bi bili ubrojeni eto ovi kandidati kao Perica, Blažić i Krekić, Krečak i drugi. Poštovani oče, prekrasni, hvala vam na ovom razgovoru. Molim. Poštovani gledatelji, ovo je bila priča o jednom vremenu, jednom čovjeku i jednoj pjesmi. Ovo je priča isto tako o žrtvi, jer su svi stradali bez suđenja u vremenu za koje držim da se ni kao fašizam ili nacizam nikada ne smije vratiti civiliziranom svijetu. U ovoj emisiji meni nisu važni akteri sustava, jer oni su sporedni. Problem je sustav koji je to dozvolio. A pravdu je barem onu malu, ali nimalo nebitnu, padre Perica doživio u tome da njegova pjesma živi i danas. Ispratimo Svetog Oca pjevajući marijansku himnu Rajska djevo, kraljice Hrvata, zdravo djevo. Papa bi najradije ostao u Solinu. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naša.